όπως νομοέα, ο Ιάδο μοέα, ο Ζέμιο μοέα, ο τι μοι κάμενοι οι βιέδνοι κρσου σκόζαμα, πάνιμα μρσαβιμ κόνιμα, čija su leđa oglodali samari, čije su noge iskrivili sjenari kad su s planina kroz duboki snijeg vukli teret težak sitnom blagu hranu. O ti moj gladni sušičavi raju, koliba, bunjišta, horoza i jare, tebe ubijaju, hoće da te nema, i stide se tebe, tebe, Bosno, majko. I nije šuma tvoj sjajni ogrtaš bilo prvo ruho božansko što vidjeh. I nisu tvoji crni dijamanti iz kaknja, breze, zenice ili kreke bili prvi nakit što me zimi kiti. Volim te i plačem. Plačem, ali ne nad grobom, jer ti mrtva nisi, nego nad sudbinom, nad sramotnim trenom i nad tvojom djecom, nad tom jadnom rajom. Bosno moja, moje tugovanje. Bosno moja, tužno robovanje. Bosno moja, ti robkinja nisi, dok planinom tvojom gorštak hodi, dok u tebi živi pjesma o slobodi, dok klokoče mandra u kotlu i jednom, dok rijeke teku i potoci tvoji koji u žuboru, u svom vječnom pjevu, u doline nose pjesmu koja bodri, i premda žalosno, ipak pjeva. Pjeva našu pjesmu, pjeva pjesmu Bosne, pjeva sevdalinku, Bosno moja, moje tugovanje. Bosno živa, Bosno vječno živa.